Živjeti na smeću i od smeća, tako bi mogao uglasiti naslov reportaže koju smo napravili u općini Tomislavgrad, a vidjet ćete u nastavku naše emisije. U ovom gradu je boravio kolega Frano Mioč. Nakon što je uslijed visokog snijega ova šestaročlana romska obitelj ostala bez vlastitoga doma u Konjicu, spas je potražila u Tomislavgradu i našla ga na ovom gradskom odlagalištu smeća. Tu su naime podigli ova dva improvizirana skloništa u kojima ni ljeti nije ugodno, a kamoli zimi na minus 20 stupnjeva. Usto su još bez ikakvog osiguranog ogrijeva, a o struji i vodi da se i ne govori. Sve su kuće pravili, ali moju nisu. I gdje ću ja sad u onoj vlagi, u onoj vodi spavat, niti prozora, niti vrata. To je živa cimenta. Gdje ću ja sad svoju unučad i tu stavit? Opet ovdje nekako od ovoga smeća živim. Ja nemam nikakvog primanja, ni od kakve države, niti pomoć, niti penziju, niko mi ništa ni mi pomogu. Za smještaj na ovom odlagalištu smeća ova romska obitelj se odlučila iz samo jednog razloga, da ne bude gladna. Isto ko da ti ideš u radnju pa kupiš, enako ja nađem i donesem svoje djeci i svome didu i od toga se hranimo. Ja nemam od čega se hraniti. Jedino da ovoga smeća Bog i dao ko baca krompir, malo mjesta, neki Bog čuva. A hrana je ovako smeća. I brašno isto uzimam od smeća, isto i brašno uzimam, kuham lijep djeci da jedu. Ja para nemam da li kupim kruha ovdje. Iako se godinama hrane odbačenim namirnicama, nitko od ovih ljudi se, kako nam kažu, još nije razbolio. Evo, mi otkad jedemo ovu hranu ovdje od smeća, ali nikakva bolest nama nije. Nema, hvala Bogu, nema. Ono što nema, a šta će nema biti dalje, mi ništa ne znamo, Boga. Ali zimus, zbog snijega i niskih temperatura, ova njihova samoposluga 3 dana bila zatvorena. Dao Bog zdravlje ovdje ovima iz Rumbuka, iz Ribca, kako tebi imi? Štita. A, i Štita. Oni su me pomogli zimus da ostanem, da ne umrem od gladi. Za 3 dana da nisu imali ništa da jedu i slučajno sam tako tada potrafio i tada sam im donio i to sam im pomogao dao i bili su veoma zahvalni i tom prilikom ja upućujem neki apel ako iko ima kakve mogućnosti još da dođe da im pomogne ovako nešto kad vidiš, to je baš žalostno. U ovoj obitelji koja živi u krajnje nehumanim uvjetima se nalaze i dvojica dječaka od 12 i 13 godina. U školu ne idu? Ne, a kako će ići u školu? Nema ni knjiga, nema ni lapisa, nema ništa. Kako će u školu? A gdje ću ga kupat? Ovdje ću ga kupat? Nema. Kako ću ga kupat ovdje? Nema kupatila da ga operim ovdje, nemam ništa. Ništa nema, kako ću ja spremiti djecu u školu? Životnu priču ovih ljudi u današnjem vremenu baš i nije jednostavno razumjeti, a kako ju je živjeti, to ipak samo oni znaju. Ljudski bi bilo pomoći im, budući da su i oni dio ovoga društva.